poljubi me. To je bilo u jednom kvartu grada svjetlosti, gdje nikada nema zraka, gdje samo tame ima i zimi i ljeti vječno traje zima. Stajala je na stepeništu, on kraj nje i ona kraj njega. Bila je noć. Sumporni smrad je zalivao stepenice, jer su to poslijepodne tamanili stjenice. I ona mu kaže: o, kako je ovdje mračno, tu nema zraka, tu samo tame ima, zimi i ljeti vječno traje zima. Sunce našeg dragog Boga ne stiže u kuće naše. Ono ima dosta posla dok obasja bogataše. O, stisni me u zagrljaj i ljubi me, ljubi strasno. Kasnije već bit će kasno. A ovdje se od svega crkava, ili se smrkneš, ili se gušiš. Ovdje nema zraka i prestaneš li da me ljubiš, čini mi se da ću se udaviti. Ti imaš 15 godina i ja imam 15. U dvoje to je 30. A u 30 nismo više djeca. Imamo dovoljno godina za rad, imamo dovoljno godina za poljupce. Kasnije već bit će kasno. Naš život to je sada. Ljubi me.